Bog, ja sam Luka i dobrodošli u prvi park znanosti u Hrvatskoj. Ja sam Tomislav. Dobrodošli u prostor gdje se proizvodi Buzdovan, prvi hrvatski craft cider. Moj tim i ja razvijamo računalnu igru Adventures of Eco. Bok ljudi, ja sam Albert Gajšak i nalazite se u prostorima tvrtke Circuit Mess. Makerphone je elektronički uređaj koji funkcionira kao bilo koji drugi mobitel, jedina razlika je u tome što ga dobijete nesastavljenog. Mi razvijamo proizvod, naziva Silver Monitor. Mjeri parametre poput otkucaja srca, krvnog tlaka, aktivnosti, lokacije i ima integriran sustav za alarmiranje. SOS call initiated. Cideran je mobilna aplikacija koja spaja trčanje i turističko razgledavanje. Ona u principu navigira korisnika trkača kroz novu destinaciju i priča mu zanimljivosti o atrakcijama pored kojih prolazi. Igrom želimo podići svijest najmlađih generacija o njihovoj ulozi u sustavu održivog gospodarenja otpadom. Od sredstava koje smo dobili kroz natječaj Pokreni nešto svoje, oformili smo novi pogon za preradu jabuka. Posljednja nagrada na natječaju Pokreni nešto svoje omogućila nam je da razvijemo 5 novih tura na području kontinentalne Hrvatske. Od velike pomoći itekak je bilo prepoznavanje vrijednosti projekta od ekipe Pokreni nešto svoje i faza 2 je upravo pred nama.